Po 19. puta Lipa je donijela dobre glase svojoj vjernoj publici u crkvi Svetoga Mihaela u Osječkoj tvrđi. Hrvatsko pjevačko društvo Lipa održalo je svoj božićni koncert na sam Božić kada je izvelo 20 adventskih i božićnih skladbi iz Hrvatske i svijeta, od pučkih popjevki do pjesama više ili manje poznatih skladatelja. Lipin božićni koncert i ovaj je puta imao humanitarni karakter. Ulaz je bio slobodan, ali su posjetitelji mogli dati novčani prilog za udrugu obitelji djece s autizmom DAR, koja ima 22 člana, djece i mladih s različitim oblikom autizma, koji se okupljaju u prostoru veličine 25 četvornih metara u Krbavskoj ulici, a svojim radom žele približiti autizam zajednici u kojoj žive te organizirati stručni rad za svoje članove, kako bi se u skladu sa svojim mogućnostima uključili u život društva. Da bi im sve to bilo lakše, pomogla je Lipa koja je božićnim koncertom zaključila 2011. godinu. Godinu u kojoj je Lipa, između ostaloga, na 5. međunarodnom natjecanju pjevačkih zborova u Bratislavi osvojila zlatnu diplomu za kvalitetu i titulu pobjednika svoje kategorije, čime je potvrdila da je najuspješniji amaterski pjevački mješoviti zbor u Hrvatskoj. Bila je ovo i godina velike godišnjice. Lipa je u studenom obilježila 135 godina uspješnog postojanja i rada, te je održala gala koncert u Hrvatskom narodnom kazalištu. Božićni koncert bio je točka na i vrlo uspješne i za Lipu lijepe godine, ali i najava novih pjevačkih uspjeha i prije svega najljepša božićna čestitka.